Tiha, topla ljetna noć bijaše podmakla, oslobađajući užurbani dan njegovih zamornih aktivnosti. Njen duboki tamni veo bio je smirujući, slatko uspavljivajući sva živa bića i polako ih uranjajući u dubok san. Njena čarolija nije utjecala samo na srca zaljubljenih, za njih je vječnost prošla kao trenutak. Na obali mora, na nenaseljenom mjestu, pucketala je usamljena vatra, bacajući tajanstvene sjene. Bezoblično stvorenje sjedilo je samo u svome postojanju. Njegov jedini svjedok bio je beskrajni svemir, osvjetljen zvjezdanim svjetovima i mjesecom, koji dozivaše vječnost svojom srebrnkastom, blistavom stazom na površini vode. Naokolo je vladala tišina, koju se ni more nije usudilo uznemiriti bukom svojih valova. Vrijeme kao da je stalo, izgubivši svako značenje. Bio je to trenutak vječnosti. Stvorenje se pomaknulo ispuštajući neobične zvukove i polako se podijelilo na dva zasebna dijela. Zrakom su se mogli čuti ljudski glasovi. Bože, život ponekad može biti tako dobar u ovome grešnom svijetu. Iskreno, ne želim ni otići. To ti i govorim. Vatra je jarko plamtjela, ljubomorno pokušavajući zauzeti malo prostora u noći. Njeni su blistavi ocjeji i s različitim uspjehom prvo pojačavani tamom, zatim neustrašivo bacani u daljinu, obasjavajući okolinu svojim prirodnim tonovima. Dakle, kakva će biti tvoja odluka, Rigdene? Moji su zaključci naravno tužni, ali mislim da još uvijek vrijedi malo pričekati za konačnu odluku. Pretpostavljam da se isplati ostati ovdje neko vrijeme. Nije sve tako crno. Štoviše, kad si već odlučio ostati, daj im još jednu priliku i dopusti mi. Odjednom nijotkud lagani je povjetarac preletio preko mora, udišući život mjesečinom obasjanoj stazi, koja je čarobno zaiskrila svojim srebrenim nijansama, vodeći u maglovitu daljinu. Kao da je priroda zadirkivala stvorenje, s jedne strane ga prihvaćajući svojom vječnošću, a s druge strane svojom prirodnom zemaljskom ljepotom. Očigledno, neka najdublja tajna, samoj sebi poznata, krila se u ovom nježnom vjetru. Nije tajna da nas sudbina vodi kroz složeno putovanje međusobnih odnosa, prirodnih pojava i zamršeno povezanih putova događaja i slučajnosti. Na samom kraju vodi do opipljivog događaja, konačnog raskrižja na životnom putu. Ovdje se čovjek možda usudi nadati da mu se daje prilika za izbor, ali ista neumoljiva snaga sudbine nizom logički povezanih okolnosti neprimjetno pomaže osobi u odabiru. Jer lanac događaja prema njezinu planu neizbježno bi trebao okupiti ljude koji se još i ne poznaju i koji, živeći u svome malom svijetu, ovoga trenutka na to ni ne pomišljaju. Ali to će ih zbližavanje natjerati da rade zajedno, uzajamno tražeći isti cilj, stvarajući velik broj ključnih događaja u životima drugih ljudi. I ja sam dijelila istu sudbinu. Rođena sam u zabačenom ruskom selu. Moji su roditelji bili u vojsci, časno ispunjavali svoju dužnost na pošten i iskren način. Zato ih je njihovo zapovjedništvo na isti pošten i iskren način slalo u različite dijelove naše bezgranične domovine Sovjetskog saveza. Tako je naša obitelj stigla u Ukrajinu, zemlju procvjetalih kestena, gdje smo se nastanili u rudarskom kraju s mirisom ruža.
Trebala bih reći da sam prilično društvena osoba s raznim interesima. Nikad mi nije bio problem naći zajednički jezik s novim ljudima. Zato se moja osoba brzo pridružila grupi istomišljenika u mom novom zavičaju. Zajedno smo posjećivali različite hobi grupe, uključujući ples u parovima, išli u kino, kafić i kazalište. Općenito, kako kažu, moj život išao normalnim tokom. Sve je bilo super, ali do određenog trenutka, jer sudbina ima svoje planove. Neočekivano za moje bližnje, a pogotovo za mene, na samom vrhuncu moje mladosti, sudbina me ubacila u tako težak vrtlog kušnje da sam u njemu zamalo umrla od potpunog beznađa i životinskog straha od smrti. Na početku moje posljednje školske godine krenule su mi kronične, jake i dugotrajne glavobolje. Roditelji su me odveli na pregled. Liječnici su samo s njima razgovarali o rezultatima, zbog čega sam bila vrlo zabrinuta. To je iznjedrilo niz briga koje su jedna za drugom počinjale mučiti moju dušu. Potpuna neizvjesnost bila je najgora od svega. Sve su te okolnosti bile užasno zastrašujuće, dok slučajno nisam načula majčin razgovor s liječnikom. Ali mora postojati spas. Naravno, uvijek postoje mogućnosti. Vidite, ovaj mali tumor s vremenom može potpuno rasti, a to je vrlo opasno. Najbolje je operirati sada, prije nego što bude prekasno. Usput, postoji vrlo dobra klinika u Moskvi koja je specijalizirana za ovakve probleme. Imaju izvrsne specijaliste. Jedini je problem što je teško kod njih dobiti termin. Lista čekanja popunjena je za godine unaprijed, a djevojci je operacija potrebna što je prije moguće. Inače, teško je predvidjeti razvoj bolesti, pogotovo ako se radi o tumoru na mozgu. Ponekad ljudi mogu živjeti godinu dana, a ponekad i duže. U svakom slučaju, ne biste trebali gubiti nadu. Možda imate veze koje bi vam pomogle ubaciti se tamo. Nisam slušala ostatak razgovora. Samo mi je jedna rečenica titrala u glavi. Jedna godina i kraj. Praznina i beznađe zahvatiše mi dušu. Bučna bolnička vreva postupno je nestajala, ustupajući mjesto vrtlogu misli. Umrijeću u cvijetu mladosti, a nisam ni počela živjeti. Zašto ja? Čime sam to zaslužila? Bila sam u krajnjem očaju. Suze su mi tekle niz obraze. Postalo je nepodnošljivo zagušljivo u ovoj bolničkoj grobnici i otrčala sam do izlaza. Liječnikov glas odzvanjao mi je ušima poput prijetećeg odjeka. Jedna godina, jedna godina, jedna godina. Svjež zrak u lice pogodio me svojom aromom vrtoglavice. Malo pomalo došla sam k sebi i pogledala okolo. Upravo je počelo kišiti, a drveće je stajalo kao u bajci sa sjajnim iskričavim privjescima. Čistoća i obnova blistaše uokolo. Toplina tla prekrila je asfalt laganom izmaglicom, stvarajući dojam nadrealnosti. Bože, kako čudesna bijaše ljepota prirode. Ova prirodna ljepota, koju nikada ranije nisam uočavala, dobila je neko novo značenje, novu draž. Svi sitni problemi koji su mi svakodnevno donosili toliko briga, izgledali su tako trivialni i tako glupi. S gorčinom i mukom pogledala sam u jarko sunce, svježu zelenu travu, vesele ptice kako lete i pomislila kako sam glupo provela svoj život. Šteta što nisam imala vremena učiniti nešto zaista vrijedno. Sve prethodne ogorčenosti, ogovaranja, taština, sve je izgubilo značenje. Sad su svi oko mene bili sretni ljudi, a ja sam bila zatočenica u dvorcu smrti. Neko sam vrijeme bila užasno deprimirana.
Izgubila sam zanimanje za školu, svakodnevni život i sve prijašnje hobije. Izbjegavala sam roditelje, zaključavala vrata svoje sobe i ravnodušno okretala stranice knjiga i časopisa. Zaista sam htjela zaplakati na nečijem ramenu, reći nekome kako se bojim umrijeti prije nego što sam uopće počela živjeti. Najbliža prijateljica mi je bila naravno majka. Ali kako majčino srce može podnijeti takvu bolnu ispovijest iz usta vlastitog djeteta? Jednoga dana, sjedeći za stolom sama sa svojim teškim mislima, uzela sam olovku i sve svoje osjećaje opisala na komadu papira iz bilježnice. Osjećala sam se puno bolje. Tada sam počela voditi dnevnik. Kasnije je postao moj najbolji prijatelj, prijatelj koji bi strpljivo podnosio sve misli o mojoj neobičnoj sudbini. Jedino što me odvlačilo od sumornih misli bila je komunikacija s mojim prijateljima. Naravno, nisam im ništa rekla o svojoj bolesti. Nisam ih htjela vidjeti ožalošćenih očiju i lica punih sućuti poput mojih roditelja. To bi me ubilo jednom za svagda. Zabavljalo me njihovo smiješno čavrljanje, razgovori o problemima koji su mi izgledali potpuno apsurdni u ovom životu. Sad sam na sve gledala u svjetlu nekoga novog vida, sa zavišću osobe koja mora napustiti ovaj tajanstveni, još neotkriveni svijet na svome vrhuncu. Nešto se unutar mene definitivno promijenilo i prelomilo. Kad su me prijatelji napokon uspjeli izvući iz moga dobrovoljnog kućnog pritvora u kino, bila sam iznenađena otkrivši da sam stvari počela opažati potpuno drugačije, čak i filmove. To je otprilike bilo vrijeme kada su borilačke vještine počele ulaziti u modu. U novim kinima prikazivali su najpopularnije hitove s borilačkim vještinama za rublju ili tri. Majstorstvo sportaša, neobični slučajevi, njihova samozdravljenja, njihova volja i njihova duhovna snaga su me zaintrigirali. Naravno, znala sam da je sve to gluma. Međutim, nisam se mogla oteti dojmu da su se mnoge scene temeljile na stvarnim izvanrednim činjenicama iz povijesti čovječanstva. Ovo me nadahnulo za potragu za člancima, knjigama i časopisima na tu temu. Moje očito zanimanje za ove pojave proširilo se na moje prijatelje. S neumoljivom strašću počeli su tražiti rijetke knjige gdje god su mogli. Zadivljena izvanrednim sposobnostima tih ljudi i dubinom njihova razumijevanja ovoga svijeta, osjećala sam da se u meni probudila neka vrsta unutarnje snage, svojevrsna nada ili nejasan predosjećaj da smrt tijela neće biti moj kraj. Ovaj me uvid tako dirnuo i nadahnuo iznutra da je moja depresija počela iščezavati, te sam nekako osjetila novi poriv za životom. Iako je moj um, kao i prije, bio svjestan neizbježne smrti, jer se malo ljudi oporavljalo od raka. Ali ovo razumijevanje nije me obeshrabrivalo i nije izazivalo strah. Nešto u meni jednostavno je odbilo vjerovati. A što je najzanimljivije, nesvjesno sam se počela opirati svojim teškim, mračnim mislima. Taj me novi osjećaj natjerao da ponovo razmotrim svoj život i promislim kako sam glupo živjela. Iako nisam učinila ništa loše, bilo je apsolutno očito da sam svakoga dana, svakoga sata opravdavala vlastitu sebičnost, izgovarala se za vlastitu lijenost, nisam se trudila spoznati sebe, već kako uz pomoć ovoga znanja steći veći ugled u društvu, ili da skratim, u cijelom svom životu kroz učenje i obiteljski život, samo se jedna misao skrivala iza svega. Ja, ja i ja. A spoznaja da se ovo malo tjelesno carstvo ja bližilo svom velikom kraju, odnosno svojoj stvarnoj smrti,
Probudila je sav onaj životinski strah, užas, očaj i beznađe koje sam posljednjih nekoliko tjedana doživljavala tako intenzivno. Shvatila sam da smrt nije toliko zastrašujuća koliko njezino glupo iščekivanje, jer u stvarnosti ne iščekujemo tjelesnu smrt, već krah našeg egoističnog svijeta na kojem smo cijelog života toliko naporno radili. Nakon te spoznaje jasno sam razumjela da život koji sam živjela i što sam učinila je pjesak na obali mora gdje će bilo koji val isprati sve moje napore u sekundi. I ništa neće ostati, samo praznina, ista praznina koja je bila prije mene. Činilo mi se da većina ljudi trati svoje živote na pješčane kule, studiozno ih gradeći, neki bliže, neki dalje od obale. Ali rezultat će neizbježno biti jednak za sve njih. Jednog dana će ih sve uništiti val vremena. Ali postoje ljudi koji sjede na suhom i nepristrano promatraju ovu ljudsku iluziju. Ili možda čak ni ne promatraju, već gledaju izvan nje u nešto vječno i nepromjenjivo. Pitam se, o čemu razmišljaju? Kakav je njihov unutarnji svijet? Uostalom, ako su uvidjeli ovu smrtnost, znači da su shvatili nešto zaista važno, nešto na što zaista vrijedi potrošiti život. Ova su me pitanja počela zabrinjavati više nego išta drugo, ali nisam pronalazila odgovore na njih. Tada sam se okrenula izvorima velikih svjetskih religija. Međutim, velike figure poput Bude, Isusa, Muhameda su oni koji su već promatrali s kopna, ali kako su došli tamo? Posuda je napisano koncentracijom, vjerom, molitvom. Ali kako? Objašnjenja njihovih sljedbenika bila su toliko zbunjujuća, toliko neobična i prikrivena da bi mi mozak zaspao dok bi mi se oči napinjale da jedne te iste riječi pročitaju 10 puta. Učenja tih genija bila su zanimljiva, a odražavala su samo zajedničku istinu cjelokupnog čovječanstva. Vjerojatno je ključno zrno znanja bilo skriveno između redaka. Ali, nažalost, bila sam samo obično ljudsko biće, a ne onaj izabrani, pa ga nisam uspjela shvatiti svojim umom. Iako je čitanje određenih redaka doista probudilo nešto u meni. Tada se otvorilo novo pitanje. Zašto je u svijetu toliko vjernika? Ako vjeruju, to znači da se nadaju nečemu u budućnosti. U svim svjetskim religijama postoji život nakon smrti. Čak i nakon odbacivanja ljušture, legendi i mitova, postoji mogućnost da zaista ima nečega. Ali čega? Kako se ispoljava? Kako se manifestira? Pokušala sam ući dublje u puteve religije, ali samo sam se još više zbunila. Jedino što sam shvatila je da postoji jedna stvar koja ujedinjuje sve svjetske religije, a to je snaga vjere ljudi, njihova težnja da razumiju Boga i sebe. I na svoje iznenađenje otkrila sam da su izvanredni ljudi koji su uspjeli postići početne stvarne rezultate na svom putu, tražili istu stvar u svojoj spoznaji. A zapravo, mnogi od njih nisu pripadali nijednoj religiji, bili su samo inteligentni i nadareni pojedinci. Dakle, o čemu se radi? Zašto je takav fenomen svojstven ljudskoj prirodi? Što stoji iza toga? Pitanja je bilo puno, a odgovora premalo. To mi je dalo povoda za daljnju potragu. Postupno se svakodnevni život vraćao u normalu. Štoviše, u meni se počela rađati nekakva neobična hrabrost, jer u svom slučaju nisam imala što izgubiti. Stoga sam morala brzo ispuniti sve svoje želje.
Ako svaki preostali dan utrošim produktivno, to bi mi moglo nadoknaditi cijeli život. Naoružana takvom krilaticom, počela sam intenzivno tražiti literaturu koja bi me zanimala, bavila sam se sportom, nadoknađivala školu i pohađala različite hobi grupe. Svi su mi dani bili skroz ispunjeni i nisam imala vremena razmišljati o onom lošem. Iako su me glavobolje podsjećale na najgore, unatoč njima neprestano sam tražila i pokušavala naučiti sve novo, čega nisam bila svjesna ili nisam znala kako učiniti. Dok su moji roditelji pokušavali pronaći različite izlike da bi ušli u moskovsku kliniku, moje su me neobuzdane težnje dovele do učenja kung fua. Naša grupa nije propustila ni jedan film o istočnjačkim junacima borilačkih vještina, a s nuždenog srca gledali smo trostruka salta, prevrtanja, obaranja i skokove ovih sportaša. A kad su se počele otvarati vušu škole u našem gradu, u kojima se zapravo vježbao kung fu, našu je skupinu jednom zauvijek obuzelo uzbuđenje zbog borbe. Posjećivali bismo jednu školu za drugom, ali u prvoj školi učitelj bio previše ljuti neznalica, u drugoj se učitelj smatrao praktično Bruce Lee-em, iako je samo podučavao obično hrvanje u kombinaciji s boksom. U trećoj je tip bio obični varalica i pijanac. Tražili smo učitelja koji bi bio poput junaka koje smo viđali u istočnjačkim borilačkim filmovima. Ali kako kažu, onaj koji traži uvijek će pronaći. Ali ono što smo otkrili bilo je više nego neočekivano. Nadmašilo je sve naše ideale, čak i u našim snovima. Nakon nekoliko neuspješnih posjeta školama, rečeno nam je da pokušamo sa školom smještenoj na periferiji grada u blizini starog rudnika. Nismo vjerovali da ćemo vidjeti išta bolje od onoga što smo vidjeli u središtu grada, ali nešto nas je onamo definitivno vuklo. Nakon što smo potrošili pola dana ispitujući velik broj mještana, napokon smo pronašli. Doista, priznala je moja prijateljica Tatjana tihim glasom, ovo je mjesto prilično zastrašujuće. Ako ćemo ovdje vježbati, umrijeću od straha. Već sam se naježila. I ja sam osjetila laganu drhtavicu, iako je vrijeme bilo prilično toplo. Prilazeći trošnoj staroj zgradi, obrasloj mahovinom, čak ni uvijek tihi slava nije mogao šutjeti. Opa! Mislim da smo samo izgubili vrijeme. Nemoj mi reći da netko trenira u ovoj rupi. Kladim se da noću ovdje vježbaju samo miševi. Andrej, čiji su lice i lik pomalo podsjećali na ruskog Schwarzeneggera, zaključio je. Općenito govoreći, vanjski izgled uvijek odgovara ukupnom sadržaju. Vrlo je vjerojatno da ćemo sada ponovno pronaći dokaz za to. Primivši kvaku na dotrajalim vratima, začuo je iskusne riječi koje je s kajanjem citirao Kostja. Oh, koliko je u tebi očit znanstvenik s katedre. Uz glasan smijeh uletjeli smo u dvoranu. Ali naše veselo raspoloženje brzo se promijenilo u nijemo zaprepaštenje jer je unutra bilo oko 60 ljudi. Opa, zazviždao je Slava. Ovo je nešto posebno. Ali ja nisam slušala zbunjene primjedbe svojih prijatelja. Oči sam u trenutku fiksirala na svjetlokosog muškarca. Iako nije bio ništa drugačiji od ostalih koji su stajali u gomili, nešto me u njemu zaintrigiralo. Bože, lice mu izgleda tako poznato, pomislila sam. Njegov me izgled podsjetio na nekoga koga sam dobro poznavala jako davno. Ali na koga? Krenula sam duboko kopati po sjećanju, prisjetivši se svih svojih prijatelja iz različitih gradova, svoje brojne rodbine i njihovih prijatelja. Ali svi moji pokušaji bili su uzaludni. U divljem naletu uspomena prenuo me melodičan glas Sensea.
za kojeg se uspostavilo da je taj tajnoviti mladić. Dakle, pridošlice, rekao je s osmijehom, zašto stojite poput djevojke nakon njezina prvog poljupca? Ovdje ili vježbate ili odlazite, vaš izbor. Taj glas, bila sam u čudu. Sigurno sam i prije čula njegov glas, ali gdje i kada? Naša mala skupina prošla je do slačionica. Cijelo to vrijeme zvrndajuće misli i dalje su zahtijevale zadovoljenje svoje beskorisne znatiželje. Pripremajući se za trening, pokušala sam pitati ljude oko sebe za senseja da saznam odakle je, ali ispostavilo se da nitko nije ništa znao zasigurno, a to me još više zaintrigiralo. Za razliku od spore Tatjane, na brzinu sam obukla bijeli kimono i otišla do dvorane u nadi da ću tamo pronaći više odgovora. Ali tamo sam naišla samo na dodatna pitanja. Prvo što me začudilo je činjenica da je bilo ljudi svih dobnih skupina od 14 do 50, a to je samo po sebi bilo neobično. Ništa slično nisam vidjela u bilo kojoj od prethodnih škola. Pomislila sam, što može ujediniti tako puno ljudi različitih uvjerenja, dobi i životnih iskustava? Ako je to samo borilačka vještina, kakav onda moraš biti majstor i psiholog da bi bio u stanju sve ih privući i zainteresirati? Kad je trening počeo, drugo što me začudilo je savršena disciplina i prijateljska atmosfera koja nas je okruživala. Nitko ovdje nikoga nije tjerao na bilo što, ali nitko nije pomišljao na kršenje discipline. Svi su se iskreno trudili davati sve od sebe, što je bilo zapanjujuće u usporedbi s našim prethodnim nesretnim eksperimentima. Naša grupa je nastojala pokazati svoje najbolje strane, intenzivno pušući, stenjući i znojeći se. Ali čak i tijekom ove aktivnosti, bolne, kako se i činilo, za moje loše uvježbane ekstremitete, jedna me misao nije napuštala. Kako je moguće stvoriti takvu disciplinu bez, kako se kaže, mrkve i štapa? Što su svi ovi ljudi ovdje pronašli da s takvim entuzijazmom treniraju svoja tijela? I zašto treniraju u tišini? Moj ženski um napokon se pobunio. Zašto niko ne izgovara ni riječ? Za moju znatiželjnu, razgovorljivu prirodu to je bila potpuno katastrofa. Ali nadala sam se da ću izvući barem nešto tijekom treninga. Nakon zagrijavanja začuli smo tri snažna pljeska od senpaja. Bio je to svojevrsni signal. Ljudi su počeli formirati krug sjedavši koljenima na pod. Kad su svi sjeli, učitelj se mirno probio do središta. Počeo je pričati o povijesti tigrovog stila, kao da nije govorio mnoštvu učenika, već svojim starim prijateljima. Prvi put sam naučila da je tigrov stil jedini stil koji je sačuvao svoj izvorni borilački duh bez ikakvih izmjena. Pojavio se u Kini. Jedan od majstora Shaolina promatrao je ponašanje tigrova i stvorio vlastiti stil koji se od ostalih razlikuje većom agresivnošću i rizikom. Stil nema sportske korijene. Njegov borilački duh, prenošen od učitelja na učenika, mijenjajući njegovu svijest do razine na kojoj se počinje osjećati i razmišljati poput tigra. Po svojoj mudrosti, inferiorniji je jedino starijem stilu zvanom zmaj. U redu, teorija je samo teorija. Vrijeme je da se malo zagrijete, rekao je sensei. Na tatami je pozvao tri borca, snažne, visoke, atletski građene momke i demonstrirao nekoliko tehnika obrane i napada iz ovog stila. Prvo je pokazao poteze brzinom kojom se izvode, kako je smatrao stvarni udarci. Iskreno, ja, kao ni vjerojatno mnogi drugi, nisam ni primijetila kad je sensei zadavao udarce. Sve što su moje oči mogle zabilježiti bila je činjenica da je sensei prošao pored tri borca i mahao rukama na djelić sekunde.
Nisam ni shvatila što se dogodilo dok nisu pali. Ista se stvar dogodila tijekom demonstracije obrambenih tehnika. Brzina udaraca činila mi se nestvarnom, a moj mozak, ne želeći to shvatiti, vješto je nagađao. Možda su namjerno pali, vjerojatno se pretvarajući. Ali nemoguće da su izrazi lica muškaraca, iskrivljeni od bola, bili lažirani. Sensei im je mirno prišao i pomogao im ponovo uspostaviti disanje zabijanjem prstiju u neke točke na njihovim tijelima. Nakon toga, dečki su se uspjeli oporaviti od boli i šoka te nastaviti trening. Čitav prizor popraćen je tihim mozganjem zadivljene gomile. Nakon toga učitelj je počeo objašnjavati tehniku tigra u detalje, polako prikazujući svaki pokret i ciljeve udaraca. Mislila sam da će ti pokreti biti previše složeni da bih imala vremena uputiti udarce u djeliću sekunde. Podijelivši se u parove, ljudi su dali sve od sebe i predano ponavljali ono što su upravo vidjeli. Punašan muškarac u 50 godina dahtao je nedaleko od mene, komično izbacujući svoje kratke ruke i kratke noge. Njegovo lice s bucmastim ispupčenim usnama izgledalo je poput velike knedle i bio uredno obrijan. Njegove mudre oči gledale su kroz debele naočale. Malena čela sa zalutalim dlakama koje su postajale sjede, sjajila mu je na glavi. Kako je taj stigao ovamo, pomislih. Po njegovu izgledu teško bi bilo vjerovati da se ikad u životu bavio borilačkim vještinama. Što on ovdje traži? Zar je pod stare dane odlučio vladati kung fuom? Moje misli prekinuo je sensejev glas koji je ispravio napadačku tehniku para mladih, snažnih momaka u mojoj blizini. Tko tako udara? Što to radiš, Valentine Leonidoviću? Ti si budući liječnik, zar ne? Trebao bi razumjeti zašto udaraš, u što udaraš i što se za to vrijeme događa. Cilj ti je izazvati bolan šok, a ne samo mahati rukama. Udarac bi trebao pogoditi točno mjesto živca ili živčanog pleksusa. Trebao bi biti munjevit, trenutačan. Što brži, to bolje. Zašto? Da bi izazvao grč u mišićnom tkivu. Redom preneseni živčani impuls kroz refleksne kanale živčanog sustava izazvat će intenzivnu iritaciju živčanog čvora, što će neizbježno dovesti do inhibicije određenog dijela u moždanoj kori. Drugim riječima, čovjek će biti ošamućen šokom od boli. Tijekom ovog razgovora oko njega se počela skupljati gomila znatiželjnih momaka. Sensei nastavi objašnjavati. Ali udarac bi trebao biti zadan uzimajući u obzir da svako ljudsko biće ima svoje anatomske posebnosti. Zato neće svatko biti uzdrman običnim udarcem u ove anatomske točke. Dakle, da biste bili 100% sigurni, ne biste trebali udarati izravnim cukijem, to je udarac, već udarcem uvijenom šakom u trenutku dodira, tako da udarac ode duboko unutra. Kao rezultat pojavit će se velika zona oštećenja. Ovaj udarac ide u točku između dijafragme i solarnog pleksusa. Zašto baš tamo? Jer kroz tu točku prolazi jedan od 12 parova kranijalnih živaca, takozvani nervus vagus ili živac lutalac. On ne samo da prolazi kroz tu točku, nego također tvori živčani pleksus koji tvori dva vagusna debla blizu otvora jednjaka. A što je živac lutalac? To je prije svega oživčenje dišnih organa, probavnog sustava, štitne i dloštitne žlijezde, nadbubrežne žlijezde, bubrega. Također sudjeluje u oživčenju srca i žila. Stoga izravno zadan udarac u ovu točku izaziva intenzivnu iritaciju živčanog sustava koji privremeno narušava funkcioniranje malog mozga. A mali mozak, kao što znate, odgovoran je za koordinaciju svih funkcija kretanja. Osoba je trenutačno dezorijentirana. Drugim riječima, to znači da imate vremena za svjesnu odluku,
na primjer, zadati još jedan udarac ili pobjeći. Posljednja primjedba izazvala je puno samozadovoljnih osmijeha na licima okolnih ljudi, uključujući i mene samu. Što? Pobjeći? Pomislila sam u sebi. Da sam upravo zadala tako snažan udarac, ma ne bih se ustrtarila, to je sigurno. U ovom je trenutku učitelj pogledao nasmijanu gomilu i rekao ozbiljno. A zašto ne pobjeći ako je to najbolji izlaz u ovoj situaciji? U nekim je slučajevima puno bolje primiti 10 udaraca u lice nego ubiti nekome oduzeti život. Njegove riječi natjerale su me da se trznem i pocrvenim, sramivši se vlastitih egoističnih misli i megalomanije. S gorčinom su me ove riječi vratile na tešku stvarnost moga postojanja. Budući da je ljudski život neprocjenjiv, nastavio je sensei, vaš je cilj prouzročiti samo grčenje mišića, bolni šok, kako bi se spriječio neželjeni razvoj situacije. A ni na koji način ne biste trebali ozlijediti unutarnje organe, slomiti rebra ili bilo što drugo, to jest ne biste trebali uzrokovati ozbiljne posljedice svom protivniku. Zato ovdje provodimo toliko vremena na savladavanje ispravne tehnike udaraca. Inače, ako zadate snažan, nekontrolirani udarac, moguće je nanijeti veliku štetu tijelu ili čak smrt. A radi čega? Trebali biste poštivati ljudski život, jer se jednog dana možda nađete na njegovu mjestu. Ili će vam možda jednoga dana spasiti život, jer vrlo je vjerojatno da će se, kad budete u nevolji, ovaj čovjek pojaviti da vam pruži ruku pomoći i spasi vas. Jer život je nepredvidiv i u njemu se može dogoditi svašta. Čak i najnevjerojatnije stvari koje ne možete niti zamisliti. Tijekom ostatka treninga bila sam pod snažnim dojmom ovog neobičnog, lako razumljivog predavanja o dubokoj anatomiji i ove neobične filozofije. Potpuno mi je zarobio misli, a s vremena na vrijeme zatekla bih se kako razmišljam o onome što sam čula. Tri pljeska starijeg senpaja označila su kraj treninga. Kada su se svi tradicionalno postrojili, zapovjedio je. Dođo ni rei, što znači naklon borilačkom duhu sportske dvorane. Sensei ni rei, učitelj je također pristojno uzvratio naklonom i rekao, kao i obično, sastaćemo se u isto vrijeme, a sada tko mora neka se presvuče, a tko mora neka ostane. O čovječe, a tko što mora, tko ostaje? I ja želim ostati, pomislila sam u sebi. Ali većina je u jednoj koloni otrčala do slačionica, povukavši me sa sobom. Prolazeći pokraj senseja, vidjela sam kako mu prilazi bucmasti muškarac na očalima. Igore Mihajloviću, rekao je sensej s poštovanjem u glasu, što se tiče našeg prethodnog razgovora, evo, donio sam vam nešto za... Ostalo nisam mogla čuti od buke smijeha i šala momaka koji su trčali blizu mene. U ženskoj slačionici već je počela brujati oluja emocija izazvana raspravom o najživopisnijim trenucima i sensejevim objašnjenjima. Sve se to događalo među ženama koje su navlačile mnoge slojeve odjeće na svoja mokra tijela. Pokraj mene se presvlačila djevojka svijetlih uvojaka. Upoznavši se s njom upitah. Već dugo treniraš ovdje? Ne, tek 3 mjeseca. A govori li i pokazuje često takve stvari? Pa, vjerojatno po potrebi. Ali kad je dobro raspoložen, pokazuje puno više. Danas nije bilo ništa neobično. Nije loše, ništa neobično, pomislila sam u sebi. Ne mogu ni zamisliti što bi onda bilo nešto posebno. Koji je stil svladao? Tigrov? Ne samo to. Čula sam od starijih momaka koji ovdje treniraju
već dugo vremena da je savršeno svladao zmaja, zmiju, Wing Chun, mačku, bogomoljkin i majmunov stil, te čitav niz drugih stilova koji se jednostavno ne mogu sjetiti. Uputila sam joj nepovjerljiv pogled. Kad je imao vremena sve ih svladati? Izgleda kao mladić. Ljudi katkad provedu cijeli život svladavajući samo jedan stil. I mene je u početku iznenadilo, nastavila je, ali dečki kažu da prema učitelju mlado tijelo uopće nije pokazatelj starosti duše. Moja je nova poznanica odgovorila slegnuvši ramenima. Tko je on onda? Postajala sam nervozna, a moje stare misli zajedno s ovim novim informacijama ponovo počeše mučiti moju nezadovoljenu znatiželju. Običan čovjek, glasio je odgovor. Nakon što smo se presvukli, naša se grupa okupila pred izlazom i s divljenjem promatrala neobičnu tehniku nekoliko atletski građenih momaka koji su trenirali s drugima koji su ostali. Nikada nisam vidjela takve izvorno, prirodno lijepe udarce, izvrtanja i spretna, glatka uzmicanja, pa čak ni u filmovima. Ali ono što me najviše zadivilo bila je brzina njihovih pokreta. Je li doista moguće kretati se takvom brzinom i dalje se moći tako dobro orijentirati u prostoru? Mislila sam u sebi. Dobri su. A gdje je sensei među njima? Ispalo je da je sensei mirno sjedio po strani i pregledavao hrpu papira i knjiga s oznakama koje mu je predočio Knedla. Još dva muškarca su pažljivo sjedila i slušala učiteljeva objašnjenja. Tada je Knedla razmotao požutjelu kartu i sva su se četvorica nagnula na nju kao da se radilo o neprocjenjivom blagu. Sensei je počeo olovkom nešto označavati na karti, neprestano komentirajući i objašnjavajući. Stvarno sam željela tamo zavući svoj znatiželjni nos, ali su nas nježno gurnuli visoki momci koji su pokušavali izaći. Bok ljudi, zašto stojite ovdje? Zar ne znate zakon ovoga dođoa? Ovdje ili trenirate ili ostajete vani. Ako želite, vratite se, a ako izlazite, izađite i ne ometajte ostale. Zajedno smo izašli. Nije pošteno, ljubomorno sam pomislila. Oni su ostali, zašto ne bismo mogli i mi? Ali naravno, naglas nisam ništa rekla. Proveli smo gotovo čitav sat čekajući jedini autobus u toj četvrti, ustrajno tabajući dio zemlje koji se nazivao autobusnom stanicom. Ali autobus nije došao. Pa smo odšetali do tramvaja za kojeg su mještani rekli da je prilično blizu, samo 30 ili 40 minuta hoda. Ali budući da nismo bili upoznati s lokalnim rovovima i rupama, do tamo nam je trebalo sat i po vremena. Međutim, nitko nije obraćao pažnju na neugodne okolnosti. Svi su uzbuđeno dijelili svoje dojmove s treninga. Dakle, rekao je Kostija smiješeći se, idemo li na sljedeći trening? Gotovo svi smo rekli da. Ne znam za vas, rekao je Andrej, najveći ljubitelj borilačkih vještina među nama, ali mislim da sam pronašao ono što sam želio, barem za sad. Super trening. Da, prekinuo ga je Kostija, danas sam naučio puno više nego za cijeli mjesec našeg lutanja po drugim školama. Dečki su kimnuli glavom u znak slaganja. Odjednom je Slava zastao, lupio se po čelu i s užasom rekao. Zaboravili smo pitati koliko košta. Andrej je stavio ruku na Slavino rame i umirio ga. Ne brini stari, pitao sam senseja. Rekao je, što više to bolje, ali ne više od 5 rubalja. Prednost će imati čisto zlato kraljevskog kovanog novca. Svi su se nasmijali, a Slava je čak duboko udahnuo s olakšanjem što je bilo razumljivo jer je bio dobar momak, ali iz siromašne obitelji. Nije si mogao priuštiti treniranje u drugim školama. Platiti 15 ili 20 rubalja mjesečno za njega je bilo pravo bogatstvo. Glasno se prisjećajući nekih epizoda koje su se dogodile tijekom treninga
i učiteljevih smiješnih šala, nismo ni primijetili da smo stigli na tramvajsku stanicu. Počeo je radni tjedan. Jako smo se zainteresirali za priču o živcu lutaocu i tjelesnom oživćenju općenito. Preostale dane u tjednu pokušali smo doznati detalje od naših učitelja biologije i anatomije. Ali nisu nam dali nikakve konkretne odgovore, rekavši nam samo da to najvjerojatnije ima veze s naprednom anatomijom koja se proučavala na medicinskim fakultetima. Ovo je još više rasplamsalo vatru našeg zanimanja i potaklo nas na potragu za ovom vrstom knjiga preko naših prijatelja i rođaka. Svo to vrijeme silno sam se trudila čeprkati po svom sjećanju da shvatim odakle poznajem senseja. Čak sam si uzela vremena proći svim našim obiteljskim fotoalbumima, ali moji su pokušaji ostali uzaludni. Kao i prije, život se nastavio kao neprestano traženje odgovora na nepoznata pitanja. Jedva smo čekali sljedeći trening. Da ne bismo zakasnili, krenuli smo 2 sata ranije. Kad je naša grupa stigla u dvoranu, bijasmo iznenađeni sa znanjem da nismo bili prvi, iako je ostalo još pola sata do početka treninga. Već je 30 ljudi čekalo, poput nas, ne želeći propustiti ništa zanimljivo. Naši su momci, upoznavši neke od njih, u šali zaključili da mi, u usporedbi s tim jadnim momcima, živimo sasvim blizu. Budući da su živjeli u tako udaljenim okruzima, neki su ljudi morali provesti gotovo pola dana na put do tamo, promijeniti prijevoz nekoliko puta i istrošiti tabane hodajući puno kilometara. A samo se nekoliko sretnika ovamo dovezlo vlastitim automobilima. Dakle, ekipo, zaključuje Andrej, pretpostavljam da se možemo praviti važni, pošto vidim da smo blizu. Sensei je stigao ubrzo nakon toga okružen skupinom momaka. Ljudi su se počeli smiješiti i ponašati se prijateljski. Odvojene skupine spojili su se u jedinstvenu gomilu radi pozdravljanja učitelja dok je ulazio u otvorenu dvoranu. Nas je također preplavio ovaj val dobrih osjećaja. Ali naša radost nije dugo trajala. Na samom početku zagrijavanja 2 ugledna muškarca ušla su, prišla senseju i počela mu prijateljski nešto šaputati. Nakon što se s nečim složio, sensei je starijem senpaju provjerio nastavak treninga i navlačeći jaknu s desne strane preko svog kimona izašao s njima. Od tada pa nadalje započele su beskrajne patnje naših udova. Stariji senpai, očito nas planiravši trenirati na isti način kako je trenirao svoje mišićavo tijelo, izveo je zagrijavanje u tako teškom tempu kao da smo vježbali za zlatnu medalju. Tolika je razlika između senseja s njegovim stupnjevitim vježbama i starijeg senpaja koji je do učiteljeva povratka od nas pokušao stvoriti olimpijske prvake s čitavim nizom medalja. Na kraju zagrijavanja čuli smo naredbu da se opustimo, koju je iz nekog razloga senpaj nazvao stavom leša. Ljudi u dvorani, uključujući i moju osobu, pali su na pod uz tako glasan zvuk da je doista izgledalo poput iscrpljenih mrtvih tijela koja leže svuda uokolo. Kasnije sam otkrila da je senpai neke naredbe izgovarao na neobičan način jer je bio policajac. Nakon tog iscrpljujućeg zagrijavanja počeli smo slijediti uputstva glavnog instruktora glede osnovnih vježbi za svladavanje udaraca, blokova i stavova. Osjećala sam se kao da sam u japanskoj vojsci gdje su vojnici izvršavali zapovjedi na jednak način i istovremeno brojeći glasno na svom materinjem jeziku. Kad je sensei ušao, odahnula sam. Svukao je jaknu i nastavio trening kao da se ništa nije dogodilo. Primijetivši pogrešku mladića koji je stajao u prvom redu, pristojno ga je ispravio. Ispravan udarac zadaje se ovim dijelom, rekao je dok je kružio područjem kostiju kažiprsta i srednjaka. Ovako, ne bi smio koristiti ova 2 susjedna prsta, prstenjak i mali prst,
jer nepravilan udarac može ti ozbiljno oštetiti zapešće. Obraćajući se mnoštvu, dodao je: morate dugo i naporno raditi na sebi, ne samo da biste pravilno zadavali udarce, već da sebe same ne ozlijedite. Izravan udarac šakom, kao što sam već rekao, jedna je od osnovnih tehnika borilačkih vještina. A bez temeljite pripreme, šaka se može lako ozlijediti. Ako svakodnevno uvježbavate ispravan udarac, pregibne tetive prstiju koje se nalaze ovdje razdvojit će se preko bočnih strana metakarpofalengalnih zglobova drugog i trećeg prsta na takav način da će kosti postati zaštićene i guste. Tada ćete moći lako zadavati udarce bez da si nanosite ozljede. Netko je tada upitao: da bismo na taj način razvili zapešća, trebamo li početi udarati nešto jako tvrdo? Nema potrebe za takvom žrtvom, prigovorio je Igor Mihajlović. Počni udarati vreću za boks. Ili, ako je netko nema, neka koristi vreću s pijeskom. Siguran sam da je svatko može načiniti kod kuće, ali važno je razvijati udarac svaki dan, postupno povećavajući brzinu. I ne budite lijeni, stvarno radite savjesno, punim kapacitetom. Tada će se rezultati brzo pojaviti. Trening je završen još jednom demonstracijom novih tehnika tigrovog stila i vježbanjem prethodnih poteza. Opet, nakon treninga, podbulik Nedla zalijepio se, nema drugog načina da se to kaže, za senseja sa svojim pitanjima. Okolo je bilo puno ljudi koji su željeli razgovarati sa sensejem ili ga saslušati, ali Knedla se drsko probio kroz svu gomilu, uključujući i nas, te odvukao učitelja u stranu, očito smatrajući svoje pitanje važnijim. Odustajući od čekanja na kraj njihova razgovora, otišli smo kućama. Nekoliko dana kasnije dobili smo dobre vijesti. Kostja se nekako uspio dokopati sveučilišnog priručnika za anatomiju preko prijatelja svojih roditelja. Naša radost je bila beskrajna. Prvo smo naravno zadovoljili svoju znatiželju o živcu lutaocu ili nervus vagusu, dodirujući i osjećajući njegove putove u svojim tijelima. Kostja nije bio previše sramežljiv tijekom ovog eksperimenta, a dijagnostiku je provodio na Tatjani, tjerajući je da skviči i izazivajući vihor šala s naše strane. Onda smo temeljitije ispitali strukturu svojih ruku, a kasnije smo počeli detaljno ispitivati s očitim zanimanjem kosti, mišiće, tetive, živce, organe i mozak. Ne mogu reći da sam sve to znala od prije. Općenito, sve smo to učili na satima anatomije, ali sad sam prvi put promatrala to s drugog gledišta. I to je bilo prvi put da me zanimalo ne za školu, već da znam radi sebe. Zaista sam željela pregledati svoje mišiće i zglobove da bih razumjela zašto i kako se krećemo. Kako mišići sudjeluju u našim vježbama i kako se ona odražava na naše unutarnje organe. Što se događa tijekom udarca? Što je bol s fiziološkog stajališta? Zašto ljudi uopće pate? I na kraju, što se događa u mom vlastitom mozgu? Vjerojatno je zadnja misao bila najvažnija jer me podsvjesno mučila. Dečki su jednako strastveno komentirali ono što smo vidjeli tijekom treninga, ali motivirani vlastitim razlozima. Jednoglasno se složismo da iz ovog područja nismo znali ništa i da bismo ovu rupu u znanju trebali zajedno popuniti. U tu svrhu smo spontano izmislili posebnu igru s kartama. Izvlačili smo zasebne karte za kosti, mišiće, krvne sudove, živce, limfni sustav, organe i mozak. Zatim bismo pokušali složiti slagalicu jedan po jedan, pokušavajući ih prepoznati ne samo po nazivu, već i po odgovarajućim funkcijama. U početku je bilo teško, ali iskustvo je popraćeno takvim šalama i takvom atmosferom
da se htjeli ne htjeli moralo zapamtiti. Prije sljedećeg treninga pripremili smo nekoliko pitanja o biomehanici udarca i odlučili ih postaviti senseju nakon treninga da bismo imali izgovor za duži ostanak. Ali tog nam je dana život pružio priliku da to učinimo i bez tajnog zavjereničkog plana. Na kraju treninga sensei je organizirao sparinge. Ljudi su posjedali na pod, stvorivši veliki krug, a borce je odabirao i pozivao u središte sensei dva po dva. Izabran je Andrej, a njegov protivnik bijaše Novak, također mišićav i atletski građen. Nakon što su se tradicionalno naklonili jedan drugom, momci su započeli borbu. Neko su se vrijeme borili podjednako, ali pokazalo se da je Andre bio brži i okretniji, što mu je omogućilo pobjedu. Sensejev, potvrđujući pljesak, označio je kraj borbe. Naš momak je svom suparniku pomogao ustati. Naklonivši se jedan drugom i učitelju, zauzeli su svoja mjesta. A kad su ozbiljniji borci počeli izlaziti na improvizirani ring, Andrej nije mogao podnijeti gledanje. Inspiriran nedavnom pobjedom, javio se da se ponovo bori. Izgubio je gotovo odmah. Ovaj incident uvelike ga je razočarao u samoga sebe. Zaraženi njegovim emocionalnim raspoloženjem, naša je skupina skupila hrabrost i pitati senseja smijemo li ostati na dodatnom treningu. Učitelj je odgovorio nasmijan, bez prigovora. Znate zakon ovog dođoa. Ako želite trenirati, ostajete i trenirate. Taj dan sreća je bila na našoj strani, jer Knedla nije bio prisutan na treningu da nas iritira svojom nametljivošću. Pristup senseju bio je slobodan i mogli smo ga ispitivati o svim aspektima treninga koji su nas zanimali. Dok je većina odlazila, svi ostali usavršavali su slabe strane svojih udaraca. Oni koje smo nazvali brzim momcima radili su na svojoj razini, a mi ostali sami. Ali sensei je pomno promatrao sve i ispravljao pogreške koje je primijetio. U već pustom objektu pokazao nam je nove kate, koji su ujedinjavale brzinu udaraca, prevrtanja i oštrih uzmicanja. Kad sam ih počela vježbati, sensei mi je iznenada prišao s leđa, stavio mu ruku na rame i rekao: "Bolje da to ne radiš." U čudu sam se okrenila prema njemu. Zašto? U ovom trenutku pogledi su nam se susreli iz blizine. Imala sam takav osjećaj bušenja kao da netko rengenom gleda kroz mene od glave do pete. Nikada nisam vidjela takav pogled. Bio je vrlo neobičan, prodoran i čudan. Zato. Taj me odgovor malo zbunio. Stajala sam prilično zbunjena, ne znajući što reći. Nakon kratke šutnje napokon je dodao: "Bilo bi bolje da radiš ove kate." Sensei mi je pokazivao pokrete koji su se glatko izmjenjivali s popratnim dubokim disanjem. Svo vrijeme ponavljala sam za njim gotovo automatski, a kad bi otišao pomagati drugima, beskrajna pitanja počela bi mi bljeskati u glavi. Na što je mislio? Je li moguće da zna za moju dijagnozu? Ali kako? Nisam rekla ni jednom od svojih prijatelja, a do sada to nisam ni na koji način pokazala na treningu. Tijekom ovog procesa razmišljanja došla sam do nevjerojatnog otkrića. U školi, u kući, u plesnoj dvorani ponekad bih imala iznenadnu, pulsirajuću, neprekidnu glavobolju, ali ovdje, ma koliko mučila svoje tijelo, glavobolja se nikada nije pojavila. Zašto? Koji je razlog tome? Dok sam bila duboko u mislima, radeći na novim tehnikama, nisam primijetila da su se svi nagužvali oko senseja, prekinuvši svoje vježbe. A kad je moja osoba to napokon shvatila, pridružila sam se slušateljima kako ne bih propustila nešto važno. Možete li nam reći kako možemo naučiti tehniku pravog udarca jednostavno trenirajući mišiće? Pitao je Andrej.
Ne, prije svega trenirajući svoj um, odgovorio je sensei. Kako to? Dakle, da budemo jasniji, recimo to ovako. Mišić je poput mehanizma koji izvršava svoju funkciju. Ima određene programe koji dolaze iz mozga u obliku neuronskih impulsa. Kao rezultat rada takvih programa u mozgu se javljaju signali koji uzrokuju kontrakcije skupine mišića. To rezultira ne samo pokretima ekstremiteta, već i složenim kretanjem. To znači da trening dovodi do namjernog usavršavanja našeg mozga, pa prema tome i naših mišića. Poanta u tome je da što je mozak bolje i brže istreniran da radi, to bolje i brže rade mišići.